kada čovjek razmišlja da počne sa postom, mnogi ljudi kažu, ja ću početi da postim u božićnom postu, pa ću početi veliki post, pa ću početi petrovski post, a nekako vrijeme prolazi, a nikako da uđe u te spasonosne vode časnog posta. Jer neprijatelj i najlakše i djeluje na čovjeka time što mu ne da da napravi prvi korak. Ti ne možeš, ti si slab, pa šta će ti to, pa to nije vrijeme za to, to je nešto što je zastarelo, za nešto srednjevekovno, mračno i tako dalje i tako dalje, i onda čovjek ne može da krene. Da bi negde stigao, mora čovjek i krenuti, a usput će sigurno biti pomoć Božija i pomoć bližnjih naših, to je iskustvo svih nas, jer ne bi se smjeli ni roditi kad bi se bojali kako ćemo dalje živjeti. O sebi mislimo da smo veliki i da smo moćni, a ne možemo ni najmanje korake da napravimo radi našega spasenja.